dalje ću neke stvari trpiti samo u interesu Hrvata, jer sam svjesan da Hrvati ne mogu imati pet strana. I da je manja šteta da imaju jednu groznu, kao što je HDZ, nego da imaju pet i da ih se raspusa okolo da se popravi na stranu. I zato imam visok prag tolerancije za te mutljarše. Imaće moju podršku kad razgovara sa tom međunarodnom zajednicom koja i na i Hrvati i Srbe pokušava naprosto ih ubiti gore. Ali ovo, on se petlja sad u Hrvatsku. Zašto to radi? Zašto se petlja u Hrvatsku? Zašto? Zašto Hrvati nisu na zadnjim izborima izborili? Zašto nije izborila pravo Hrvata Bosne i Hercegovine da biraju svog predstavnika, ne da im se po četvrti put nametne jedan džepar i čoška? Ja sam na to nasio 2006. On sam rekao, sad je dosta, dakle, poruka je upućena, nitko na nju nije reagirao, sad ovo dalje je drpanje, mislim, ovo je čisti baš i postup, lopovluk najobičniji. I sad se od toga radi Berlin. Dakle, kad budem predsjednik vlade, jedna od prvih stvari koju ću napraviti, a to nije napravljeno, jasno da je do znanja u Briselu i tamo gdje treba, gotovo je, ovo će sve stajati dok se taj problem ne riješi. Znate koga za to peče ovo? Velikih igrača, nikad. Neće se upaliti svjetlo u tri u noći u Centralnom komitetu političke partije Kine ili ono puknut sustav grijanja u bijeloj kući od ono užarenosti. Jer njima to ne znači ništa. Dakle, oni su, Hrvati Bosne i Hercegovine su talci jedne grupe, jedne klike eventualno drugorazrednih političara i diplomata koji se tamo igraju. I to rade na grozan način. I samo treba doći reći, to dalje neće ići tako. Hrvatska ne traži ničiji teritorij, ništa. Samo osnovna stvar, to će biti rješeno. Ne kao što Trump kaže da će završiti rat u Ukrajini u 4 sata, to niko ne može. Ne mogu nije u Bosni i Hercegovini rešiti u 24 sata, ali što treba napraviti? Trebaš doći tamo gdje trebaš doći. Bio sam prvi hrvatski premijer čovjek u Europskom vijeću, dok je Plenković još skupljao bonove za kavu u Europskom parlamentu. Doći tamo i moraš se zamjeriti nekom. E, to nije više naša ono, reputacija zlatnog dečka kojeg kućani tretiraju kao da je pošten i napredan, u stvari jedan običan nasilnik, uzgled nikakav. Trebaš doći i reći, ovo dalje neće ići. Onda gledaju, gled, te Hrvati je, s njim se ne može, on je nemoguć. Baš mi je rekao što misliš o meni. Nije mi potpuno svejedno što ljudi misle o meni kao nikome od vas, ali u ovom slučaju baš mi je vrijednost koju štitim, dobrobit koju postižem i šteta koju ne nanosim drugoj strani, nadkriljuju sve to skupa 10 puta. Zašto to Plekušenko nije napravio u zadnjih 8 godina? Zato jer se moraš zamiriti jer je do zadnjeg trenutka kalkulirao da ga čeka nešto veliko u Briselu. Ne, tamo niš veliko se plaće. Pa ja sam 2014. godine kao premijer mogao otići u komisiju. Moja vlada bi me predložila, bio sam predsjednik te vlade, krvave, teške vlade sa sjajnim rezultatima. Mogu sam otići i reći, gledaj šta sam se postigao. Stranka je došla na vlast sa ogromnom prednošću. Milijon ljudi je posljedno.